kupe crkvu. Odnosno, dok mi ne odlučimo da crkvu. Ali da 14 komada koji lete i dalje, bez jasnog obrazloženja koje je nadomjestak, kada, u kojem režimu, ništa od toga nisam vidio. Ja sam tražio da mi ministar obrane to napiše, nisam dobio ništa. Zamijenit ćemo ih zapadnima. Tata, završit ću medicinu. A nisi prošao ni autoškolu. Dakle, nisi. Tako ne možemo raditi. I zato nećeš me učiniti suučesnikom u jednoj raboti koju si sam odlučio provesti. Provedi. Provedi, ali ne uz moje mišljenje. Ja ti ne mogu na temelju toga što si mi predočio reći ni da ni ne. Ne mogu ti to reći. Jer mi nisi rekao ništa. Jer si se nekom tamo odlučio da opast. Evo ga, mi ćemo dati 14 helikoptera. Koji će biti srušeni u tjedan dana. A to mi se više ne tiče. Ali šta ćemo mi dobiti za uzrast? Pravo da kupujemo najskuplje oružje na svijetu. Pa će nam Amerikanci dati 5 svojih helikoptera koji po komadu koštaju 37 milijuna dolara. Koji su bolesno skupi, a u ratu traju 3 dana. 37 milijuna dolara. To koje paviljone košta? Ova dva u zajedno. Jedan helikopter. Ok, evo vam helikopter i dajte mi 4 nova. Dajem 14 radnika. To ako vidim na papiru, ja ću reći da. Ali nema tog papira. Sve su pozivi, pritisci, aluzije. Vidite lijepo i poklonite to, nemojte mene u to tako. Ne da mukte, razumijete. Rekli ste da je najvažnije da vrte nova zapravo uspješno postoje, ali kako može li uopće ako sljedeći...